Po prvi puta, evo, zahvaljujući Europskoj komisiji i ovom procesu pregovora, imamo posebne alate za sve dijelove Republike Hrvatske, dakle i gradove, ali i one nerazvijenije, poput naših potpomognutih područja, naših brdsko-planinskih područja. Upravo ovaj operativni program odraz je naravno i smjernica i politika na razini cijele Europske unije kada govorimo o usmjerenju u digitalizaciju, u ozelenjavanje, energetsku neovisnost, energetsku učinkovitost, ali također i kvalitetniju prometnu mobilnost, odnosno prometnu povezanost, onu socijalnu komponentu i naravno bližu Europu samim građanima. Dakle, ove prilike koje su pred nama, ovaj izdašni program od 5,2 milijarde eura ima namjenu doći do svih dijelova Republike Hrvatske.